Potaknuti ovakvim slikama, Mostarska druga gimnazija uputila je apel gradu Mostaru u kojem stoji sljedeće. Prizor koji svakog jutra dočeka učenike na putu do škole kroz sjeverni logor su psi lutalice. Unatoč tome što su neki od pasa kastrirani, psi su još uvijek problem. U mjesecu novembru 6. i 13. novembra desila su se dva incidenta u kojima je jedna naša učenica od ujeda psa, čiji je vlasnik stanovnik kolektivnog smještaja preko puta škole, pretrpila težu ozljedu noge dok je dvije učenice od napada pasa lutalica zaštitila odrasla osoba koja se zatekla u blizini. Direktor škole i vijeće roditelja su u proteklih nekoliko godina više puta radi zaštite učenika kontaktirali mjerodavne službe, no bez ikakvih rezultata. Psi lutalice su i dalje ispred škole. I škole ističu kako se psi okupljaju prilikom dolaska učenika, kao i na velikom odmoru. Inače, oni se pojave, sad ako je grupa djece, oni prate, ali ako je jedno dijete, oni otimaju sendvič, oni napadaju. Dogodi nam se ujutru da roditelj dovodi dijete ukoliko kasni u školu, ne smije samo dijete da dođe u školu od tih pasa lutalica. Tabaković ističe kako im je jedina želja riješiti ovaj problem i obezbijediti sigurnost učenika i osoblja, ali i svih ostalih građana Mostara. Kao rješenje za ovaj problem ističu izgradnju azila. Moja želja da se ti psi udome, pa nek se udome taman u sjevernom logoru na ovim nekim livadama ovdje, evo čujete sad je veliki odmor i sad su oni došli da prate djecu ovdje, da im daju hranu. I onda može svako dijete koje voli psa, koje dovede ovdje psa, može otići i nahraniti i ne znam. Rukovodstvo škole naglašava kako imaju evidenciju o spomenutim napadima. Mi smo nedavno imali jednu prostorica Bosanskog, Ekinović, napoje pas, prilikom dolaska u školu. Imali smo nedavno dvije djevojčice ovdje, napao pas. Ja imam evidenciju, jednu je djevojčicu ujeo pas, a ovi lutalci su napali bar 4 djece do sada i jednu prostoricu. I to je za mene alarmantno kao direktora škole. On kad je sit, on je umiljat, on voli djecu, on kad je gladan, on će djetu oteti sendvič. I vidi se su to psi koji nisu došli sa nekog smetljišta, nego su to psi koje neko najviše ostavio u sjevernom, znajući da tamo postoji puno djece, puno studenata, da će neko hraniti, da postoji javna kuhinja, da postoji kuhinja medrese i da će neko hraniti psa. Učenici su se složili s tim da je najprihvatljivije rješenje za ovaj problem izgradnja azila. Treba skupiti pse, sterilizirati, vakcinisati, ali treba to sve financirati. Na društvenoj mreži Facebook pokrenuta je već odavno grupa pod nazivom Životinje jer mi brinemo, gdje građani prijavljuju ukoliko pronađu napuštene pse kako bi se oni udomili. Taj broj se svakodnevno povećava. Do kada ćemo životinje koje su prethodno bile u našem vlasništvu ostavljati na ulici?